teška bolest. Ne bih ovo poželio nikome da preživi ni najgore dušmane. Ali zaista se ovdje svi trude od medicinskih sestara, doktora, apsolutno sve daju od sebe. Ovo je vrlo teška bolest, vrlo opasna bolest. Evo ja sam 33 godine hirurg, svaki dan sam u operacionoj sali, prošao sam sve, prošao sam rat 4 godine, sve sam prošao liječeći ljude, vidio sam svašta. Ali ovakvu bolest, ovakvu nepredvidivu bolest koja se javlja u 1000 oblika, sa 1000 lica, gdje ne možete stvari ne možete vrlo često predviđati, morate reagovati iz sata u sat, nisam nikada vidio. Za razliku od onih koji nisu vakcinisani, to su vrlo teške, vrlo ozbiljne kliničke slike koje traže značajno angažovanje naše jedinice intenzivne njege. Borila sam stvarno svaki dan. Ispočetka mi je baš bilo kritično. Da svaki dan sam samo mislila na bebicu kako ću izaći, da je vidim. Prva mi je, imam sliku čeku na kojoj drži ovako bebica ruku, pa to mi je dala baš snagu da se borim. Doktori su se zaista borili svim svom silom da ga spase, iako je bio u jako teškoj situaciji, nije bilo nekih velikih nada da će uspjeti, ali uspio je. Jer i on je veliki borac, a i zaista doktori su se toliko trudili. Omogućili su mi da mogu ući, da budem uz njega, da ga utješim, da budem svo vrijeme. Znači, vidite, jako je teško pričati o tome, jedan jako težak period iza nas. Neću Svijeka. Sad si kući, idemo kući. Mi nekako to doživljavamo kao veliki uspjeh, naš uspjeh medicine, uspjeh pacijenta, uspjeh njegove porodice, uspjeh društva. To je velika jedna stvar.